Ako vreme tumačimo kao određenu kategoriju koja ograničava jedan prostor i jedan ljudski vek, onda možemo reći da su zapravo vremenski životni ciklusi, kvantumi, svega onoga što poznajemo. Svaki narod ima svoje svesno, kolektivno svesno i kolektivno nesvesno. Svi mi u sebi nosimo nekakve korene i svi ti koreni su međusobno povezani, isprepletani. Iako pokušamo da ih iskidamo, oni bole i ne daju se tako lako iščupati. Istražujući sebe kroz običaje, kroz tradiciju, kroz jezik, kroz književnost, kroz nauku, mi učimo korak po korak i prolazimo životni ciklus. Od prvog udaha pa nadalje. I sve to što spoznajemo i poznajemo postaje deo nas. Tako se gradimo kao ličnosti. Oivičeni negde vremenom ili osjećanjem dobra i zla. Sa neke strane i na samom početku možda možemo kao prototip uzeti biblijske priče ili bajke, a zlo možemo shvatiti kao agresivnost koju je teško sublimisati. Na kraju tog ciklusa ostajemo u jednom stanju praznine i više nismo mi. Tada se gubi dah i pamćenje i govor, sve ono po čemu se razlikujemo od životinja i biljaka, iako možemo reći da su sva živa stvorenja, ako ne naša braća, onda naša sabraća, naša verovanja, naša htenja i frustracije jasno vode i čine osnovne ili prelomne tačke našeg životnog ciklusa. Svaki čovek poseduje svoj određeni identitet i možemo se sporiti sa različitim stručnjacima da li se identitet dobija rođenjem ili se gradi, kako su neki skloni da kažu. Mi od sebe činimo ono što jesmo, ali da li je zapravo tako? Istina je, kao i uvek, negde na sredini priče. I danas ćemo govoriti o jednoj vrlo osetljivoj temi, na jedan sasvim običan i ljudski način, dodajući pomalo bajki, pomalo književnosti, pomalo novih stilskih figura i nauke kao začina. U životu svakog čoveka postoje tri veoma bitne tačke. To su tačke koje nas zapravo određuju. Određuje nas trenutak našeg rođenja. Tada mi udahnemo plućima i sve snage i od tog prvog daha pluća zabole. Ali još u prenatalnom periodu mi postajemo osoba koja savršeno dobro zna šta želi, a šta ne želi. I na tome se temelji sve. Rađamo se u okviru jednog naroda, jedne vere. Da li se vera i nacija poklapaju, to ne mora biti. I to kod Srba ne mora biti slučaj. Čovek pripada jednom geografskom području i to geografsko područje ga obeležava na određen način. Daje mu određeni pečat po kojem ga drugi ljudi na drugim kontinentima i u drugačijim uslovima prepoznaju. Dakle, u Srbiji kao i na Balkanu uopšte vrlo je bitno stvoriti porodicu. Porodica jeste baza onoga što zovemo građansko društvo. I građansko društvo se rađalo ili generisalo, po mom skromnom mišljenju, još negde od srednjeg veka. Zapravo je ta okosnica koju čine otac, majka i deca ostala zauvek ista. Bilo da se ona nalazila u okviru zadružnih kuća gde su se shodno patrijarhalnom moralu pojavljivale sede glave porodice, dede koje su donosile odluke i sinovi koji su sa snahama i decom živeli u okolnim objektima i povinovali se volji starijih. Ipak je ta okosnica porodice i građanskog društva uopšte oduvek bila porodica koju su sačinjavali majka, otac i deca. Zbog toga je među Srbima neobično važno imati porod. Zapravo u Srbiji je postojala tendencija koja je išla, kako sam već rekla, od srednjeg veka pa sve do dana današnjeg, da se ljudi venčavaju mladi kako bi mogli imati što više dece. Naravno, bilo je poželjno da se već u prvoj godini braka dobije dete, po mogućstvu muško. Kao i kod ostalih naroda na Balkanu, postoji verovanje da između dece ne postoji razlika, da se ljubav ne deli i da nije jača prema dečacima nego prema devojčicama. Ali da li je to zapravo istina? Dete se rađa i po pravilu u zemlji Srbiji i u domicilnoj Srpsko-pravoslavnoj crkvi ono biva kršteno do svog prvog rođendana. Nekada je to 8 dana po rođenju ili pak 40 dana po rođenju, ali najčešće za prvi rođendan. Tada postaje član Svete crkve i deo njene pastve. Usvaja određene religiozne obrede i počinje da uči kako da hoda kroz verski život. Njegova porodica je prva stanica u tom hodu i porodica ga podučava veri. Verski život deteta najpre se sastoji od biblijskih priča i bajki. Dakle, od borbi dobra i zla. Zapravo, kroz biblijske priče dete spoznaje sve ono što vera nudi i u njemu se postavlja nekakav temelj. Mada mu je data slobodna volja koliko će i u kojoj meri verovati kada se bude osamostalilo i odraslo, da dovoljno razume crkvene kanone, dogme i pojam zajedništva u okviru crkve. Nacionalni identitet je nešto drugo. Pripadnost jednom narodu može biti blagoslov i breme za čoveka istovremeno. Nacionalno podrazumeva iste kulturne osnove, isti jezik, sličnu književnost, sličan način mišljenja i razumevanja, mada ni to ne mora biti sasvim tačno. I tu slobodna volja igra veoma bitnu ulogu. Dete odrasta i shvata svoje obaveze unutar porodice. Unutar srednjevekovne porodice žena je imala obavezu da drži na svojim plećima kuću. Tako je ostalo i do danas. Parovi su se u Srbiji od srednjeg veka venčavali sa nekih 15 godina, što svakako po današnjim psihološkim, fiziološkim i fizičkim merilima nije dovoljna zrelost. No, takvi ljudi ulazili su u zajednicu koja se zove brak, odnosno jedna od crkvenih svetih tajni, tajna braka, i brak je bio sklopljen u okrilju crkve. Ukoliko to nije bio slučaj, brak nije bio važeći. Brakovi sklopljeni van crkve, otimanje devojaka i život u dvoje bez blagoslova sveštenih lica nisu u Srbiji srednjeg veka bili nikakvo čudo, no nisu bili priznati. Ulaskom u kuću roditelja svoga muža, najmlađa snaha preuzimala je na sebe čitav teret kuće. Njen muž bio je njen saputnik kroz tu priču. Svi su se povinovali željama starijih. Dede i očevi su se poštovali i seoske starešine koje su odgovarale za svoje parohijane i meštane pred sudom. Brak se zasnivao na zajednici muškarca i žene koji su ulazili u intimne odnose sa potrebom da donesu potomstvo. Često se žena smatrala krivom ukoliko dece nije bilo. Nemogućnost muškarca da dobije dete u Srbiji srednjeg veka bila je gotovo nemoguća. Žena je, ukoliko nije mogla roditi dete iz bilo kojih razloga, smatrana jalovom i kao takva mogla je biti vraćena svojoj porodici inokosnoj, a suprug se mogao oženiti drugom ženom iz razloga stvaranja nove porodice i dobijanja poroda. Čin venčanja odigravao se u sakralnom prostoru crkve, ali pre samog venčanja bila je veridba uz prisustvo sveštenika i polaganje malog bračnog ispita u smislu pripreme mladih ljudi na životnu zajednicu i život u dvoje. Dobivši decu nakon venčanja, muškarac i žena u braku postojali su roditelji i vaspitači novih generacija. Njihova uloga u porodici se bitno menjala. Muž je i dalje bio onaj koji je obezbeđivao hranu, odeću i novac za svoju porodicu. Žena je bila domaćica kuće, majka i vaspitačica. Sve ono što je bilo loše i što se kod dece procenjivalo kao loša osobina, zapravo je padalo na pleća majke, jer nijedan otac u zemlji Srbiji, bar ne u srednjem veku, nije hteo da prizna da njegov sin ne radi nešto dobro. Kćeri su bile kućanice, devojke koje su, ili devojčice koje su od malena bile učene kućnim poslovima i kućnom mirnom životu. Učile su da pletu, da vezu, da tkaju. I već negde od svoje 10. ili 12. godine one su spremale sopstveni miraz. Majke su bile tu kao savetnice, da objasne kako se u braku ulazi, kako se u braku ostaje, kako se u braku trpi. I zapravo sramota da se kaže da brak ne valja, da u okviru braka postoji nasilje ili neslaganje karaktera u tim najranijim vremenima stvaranja srpskog građanskog društva i jednog određenog vaspitanja, odnosno njegove specifične forme, bilo je prosto nedopustivo. Ako malo bolje sagledamo problem građanskog vaspitanja, onda ćemo videti da građansko vaspitanje u svom korenu posjeduje opet nešto srednjevekovno. Nešto što se možda nalazilo na duhovnoj paraleli Nemanjića, Lazarevića i Brankovića. I što se nekada nazivalo viteštvom i visprenim duhom. U viteštvu je vladao kodeks časti. Zapravo svaki građanin moderne države bilo gde u svetu morao bi biti častan čovek. Čovek koji ne bi digao ruku na drugo biće. Čovek koji ne bi ubio, ukrao, poželeo tuđe. Digao ruku na svoje roditelje kako ne bi skratio svoje dobre dane na zemlji. Eto, to je zapravo potka građanskog vaspitanja. Viteštvo jeste i vrlina duha, i načitanost, i sklonost ka lepim stvarima, od književnosti preko slikarstva i vizualnih umetnosti do savremenog pozorišta koje predstavlja hram u kome svi postajemo jedan mali svet i svi se spajamo u jednu celinu i svi dišemo istim plućima. Eto, zapravo to je tekovina. I tako se građanska kultura, kako sam već rekla, rađala iz viteštva, iz sklonosti ka poeziji, ka filozofiji starogrčkih, aristotelskih i platonskih škola, zatim iz retorskih veština i pesništva. I odatle, kao osnova građanskog vaspitanja danas, i Miroslavljevo evanđelje, evanđelje zahumskog kneza Miroslava, koje predstavlja zapravo najveći biser srpske srednjevekovne književnosti, pa i slovo ljubve Despota Stefana Lazarevića, jedna od najlepših epistolarnih pesama ili zahvalnica, himni toga vremena. Zapravo Građanstvo se stvaralo još u periodu Nemanjićke države i države Lazarevića. Zajedno sa stvaranjem nove vizualne kulture i nove književnosti koja se nije temeljila samo na hagiografijama i na Bibliji, već i na govorima i na prefinjenim ženskim pesmama i pohvalama koje su pisale žene poput Monahinje Jefimije. Međutim, ako govorimo o građanskom društvu, kakvo danas poznajemo, onda moramo reći da je njegov začetak tamo negde polovina 18. veka i da u stvari ta sloboda, bratstvo i jednakost koje ostaje posle Francuske buržoaske revolucije čini jednu od osnova i potki građanskog društva. Svi ljudi su jednaki pred Bogom. Svi ljudi su jednaki pred sudom. Svi ljudi su braća. I zapravo se u Srbiji građanska kultura i građansko vaspitanje formira negde sa kraja 19. veka i u 19. veku na nemanjićkim i tekovinama Lazarevića i Brankovića. Ali zapravo srpsku građansku kulturu predvode novovekovne dinastije Obrenovići i Karađorđevića. Obrenovići podižu Srbiju na nivo evropske zemlje. Srpski gospodar Miloš ili Miloš Obrenović, koji od Turaka 1830. hatišerifom dobija slobodu, zapravo je prvi i najbolji diplomata, jer završava sa periodom ratova i seda se za sto od zelene čoje. I zapravo se za tim stolom sve rešava. I tako Obrenovići podižu Srbiju, dajući joj određene institucije zajedno sa Srbima prečanima kao što su Pavle Solarević ili Vuk Karadžić kao reformator srpskog jezika i kao tvorac najsavršenijeg pisma na svetu. Obrenovići stvaraju prve institucije države, ali stvaraju i prve institucije kulture. Obrenovići jesu ljudi koji su podigli pozorišta i njima se mnogo šta može zameriti. Ali se mora priznati da oni nikada nisu napuštali Srbiju, da su je vodili u pogrešne ratove i ponekada gubili i da su negde tu gubili i sebe, ali su zapravo uvek ostajali u Srbiji. Zapravo takvu novu građansku Srbiju sa građanskim staležom koji je naučio da živi u boljim uslovima, da oblači moderne haljine u turnir stilu, a da još uvek na sebi žene nose libade i da muškarci budu obučeni a la Franka po evropskim standardima, ali i a la Turka kao Kodža Miloš. To su dva različita kostima i dva različita sveta. To je zapravo sudar srpsko-osmanskog Beograda koji je Kodža Miloš od turske kasabe pretvorio u velelepnu prestonicu. Tada je Srbija bila veoma bogata zemlja i u jugoistočnoj Evropi ona je bila možda i centar špijunaže. Kaže se da je veliki gospodar Miloš bio jedan od najbogatijih ljudi jugoistočne Evrope. I on je zapravo doneo neke novine u Srbiju i dao neke parametre. Ako govorimo o tome koliko su se poštovala ljudska prava, onda možemo reći da je gospodar Miloš zapravo bio čovek koji je pokazao kako treba poštovati druge. Jevrejsko pitanje koje je uvek bilo pitanje par excellence u svakoj državi i postavljalo se kao jedno od osnovnih pitanja kod priznavanja samostalnosti određene zemlje, moralo je biti rešeno. To pitanje bilo je postavljeno i na Berlinskom kongresu. I zapravo građanska ravnopravnost je Jevrejima tada i bila priznata. I Srbija je dobila svoju samostalnost, ali su Jevreji na svoju građansku samostalnost i građanska prava u pravom smislu te reči čekali do 1888. godine. Jednako tako, nevezano samo za jevrejsku manjinu po kojoj se određivalo koliko je država napredovala u umnom smislu i koliko je široko umna bila, građani Srbije su bitno napredovali. Njihovi domovi više nisu bile skromne kuće. Njihovi domovi su bili ukrašeni skupocenim predmetima iz Evrope i kraljevske kuće, iako još uvek nalik na evropske letnjikovce, bile su zaista biseri. u smislu stvaranja interijera, pa tako možemo se osvrnuti na konak kneza, kasnije kralja Milana ili kraljice Natalije. U Srbiji je od Miloševog vremena pa do kraja njegove dinastije i ubistva kralja Aleksandra i kraljice Drage bilo dosta napretka u kulturi. Miloš je voleo muziku. Miloš je zapravo i osnovao prvu kraljevsku bandu, odnosno prvi knježevski orkestar. Pogrešno sam se izrazila, knježevski orkestar. Vođa tog orkestra bio je Schlesinger, čovek jevrejskog porekla koji je u svom stvaranju kombinovao motive srpske i jevrejske muzike i bio veoma popularan u narodu. On sam voleo je često da odlazi na Zerek i Jaliju u staru sinagogu na današnjem Dorćolu i sluša hahame. Umeo je i da poklanja. Poklonio je jevrejskoj zajednici jedan luster. Zapravo pokazao je kako mora poštovati i sebe i druge. I dok su ga drugi kudili i dok mu je Vuk pisao pisma koja su trebala da ga uplaše, on je podigao modernu srpsku državu koju je Mihajlo posle samo unapredio, a Milan unazadio svojim ratovima, ali je zato kraljica Natalija priređivala balove na kakvim su joj mogli pozavideti svi dvorovi Evrope. Kraljica Natalija ili Velika Maman prva kraljica posle Kosova potrudila se da bude srpska majka. I ona je možda neuspešno vršila tu ulogu, ali želela je da oda počast ženi, jer žena je u Srbiji do toga doba bila veoma marginalizovana. Dakle, žena je bila marginalizovana grupa i ona zapravo donosi inovacije osnivanjem časopisa domaćica koja se bavi u stvari životom žene. Životom žene uopšte. Ne samo žene domaćice, već i žene kućanice i žene koja izlazi iz okvira porodičnog doma i koja je sada gospodarica intime. U stvari ima pravo da uređuje kuću, vaspitava decu, da govori nekoliko jezika ukoliko pripada vladajućem staležu, da piše kao kraljica Natalija u svom dnevniku na francuskom jeziku i na srpskom. Da govori o tome koliki je greh razdvojiti dete od majke i koliko je nepoštovanje prema majci jednog kralja. Trudila se da očuva i srpsku narodnu radinost i bila pokrovitelj svih manifestacija koje su podrazumevale prikazivanje, pokazivanje i demonstraciju ženskih veština. Bila je pokrovitelj i visoke ženske škole i pokušala je da stvori srpski kulturni album u kome je pirotski ćilim i njegova šara zapravo imao glavnu ulogu. Album je izgubljen negde u vremenu, ali njena namera je ostala onakva kakva treba da bude. Afirmacija Srbije kao građanske države. Možda najnevoljenija i najnepoštovanija među kraljicama, kraljica Draga Obrenović, bila je takođe školovana žena. Žena potekla iz naroda. Prva Srpkinja iz građanskog staleža, nekih 14 godina starija od mladog kralja, zavoljela ga je, bila je dvorska dama njegove majke i postala je srpska kraljica, hteli Srbi to da priznaju ili ne. Često su je nazivali pogrdnim imenima i govorili da nije dostojna srpskog dvora i da nije dostojna kuća Obrenovića. Međutim, istina je da je kraljica Draga bila školovana žena i prevodilac. Bila je jedna od žena koja je takođe htela da ide napred. Njena ideja je da će postati majka i da će Srbiji doneti naslednika nikada nije bila realizovana i ponekad su je Srbi smatrali ludošću, ali to je prosto tako. Srbi su skloni da sve kritikuju. Zapravo, ono što se desilo maja 1903. Ubistvo jednog fizički slabog čoveka i jedne obične žene i njihove rane i bacanje njihovih beživotnih tela sa terase dvora zapravo je bila kulminacija pada srpske građanske države na ispitu. I to je bila jedina istina. Pred tim i takvim ubistvom, makoliko Draga i Aleksandar bili neželjeni i nevoljeni u Srbiji ili u Evropi, prosto čitava Evropa je bila zgrožena. Natalija je tada raskinula sve veze sa Srbijom. Zapravo i sa pravoslavnom verom. Otišla je da živi u Francusku i tamo je prešla u katoličanstvo. Bila je kraljica prosjakinja. Jedan od reportera engleskih novina, tačnije engleskog nedeljnika, rekao je da je ubacio novčić u posudu koju je držala kraljica. Kraljica Natalija. O njenom životu postoji dvojaka priča. Da je pomagala siromašne i živela tiho u okrilju manastira. A druga priča govori da je živela nekim sasvim drugim životom, neadekvatnim. Istina je verovatno na sredini. Eto, kraljica Natalija je možda sjaj i beda srpskog građanskog društva. Posle toga dolaze kraljice iz dinastije Karađorđević. Persida Nenadović Karađorđević bila je prva žena koja je u svom salonu primala goste i svirala klavir, koja je zapravo negde na polovini 19. veka i napisala prvu kompoziciju za klavir. Kneginja Zorka je bila ćerka kralja Nikole. Žena izuzetne lepote i visprenosti. Kada su joj rekli da tamo na zimi čeka Karađorđev unuk, ona je rekla neka se načeka. Živela je prilično teškim životom. Nisu je cenili dovoljno. A ona je Srbiji dala kralja posle i Jugoslaviji. I taj takav kralj stvorio je državu, kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca, dajući joj jednu ideologiju, stvarajući jednu naciju i dajući jezik kao temelj buduće države. Aleksandar Karađorđević je zapravo stvarao posebnu vrstu građanske kulture, jugoslovenske, jer od 1929. godine Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca postaje Kraljevina Jugoslavija. I sve što biva rađeno u kulturi i u okvirima građanskog društva biva rađeno u slavu jugoslovenstva. I tada se u okviru jugoslovenstva rađa srpska moderna koja će oblikovati mlada pokolenja koja su školovana na strani u Nemačkoj, u Francuskoj. Prvi svetski rat je sinove bogatije građanskog sloja zatekao baš u tim zemljama. Oni su se posle vratili u svoju domovinu i pokušavali da je podignu i da daju doprinost njenom razvoju. Koliko su u tome uspeli, videlo se kasnije, jer Kraljevina Jugoslavija imala je jedan prosečni ljudski vek, jedan prosečni ljudski život. I preživjela je jednu tešku bolest, kao kancer. Preživjela je ubistvo kralja Aleksandra u Marseju. I to je bio ispit za jugoslovensko građansko društvo. A između dva rata rađala se jugoslovenska ili, da kažemo, srpska moderna. Bila je tu Srpska književna zadruga, Srpski književni glasnik, pa onda Crnjanski, Andrić, Krleža. Nadrealisti, manifesti, priča o Bretonu i kretanje ka onom što je novo, ka onom što je dolazilo iz Evrope. Priča o lečenju jugoslovenskog i srpskog građanskog društva pod uticajem rada oca psihoanalize Sigmunda Freuda. I zapravo se u to vreme razvija i medicina. I nekako država jača. I Beograd postaje kulturna prestonica i tu se prepliće zeniti, prepliće se nemoguće i sve postaje veoma jasno, prepliću se i nacionalni stilovi i legende o kosovskom boju i drvo očiju i poezija je opet na prvom mestu. I javlja se čežnja za dalekim predelima, za Sumatrom, za i tako. I dolaze se obe. I dolaze sva Andrićeva dela. Pa sve do Nobelove nagrade 1961. godine. Ali to već nije tema ove priče. To je tema neke druge priče. A mi ćemo govoriti o malom građanskom Beogradu koji je imao svoj teatar i svoje nacionalne komade koje je igrao. Svi značajni evropski pisci bili su na repertoaru Narodnog pozorišta. Rađala se nova glumačka klasa sa Dobricom Milutinovićem i prosto stvarali su se komadi i pisali su se romani koji su ne samo ostavili traga, nego utrli put dalje. Građansko društvo opisivali su, kao što sam rekla, i Miloš Crnjanski i Isidora Sekulić i Ivo Andrić i Miroslav Krleža. I sve je to bilo građansko društvo oivičeno pričom o malom čoveku. A na daskama koje život znače Ibsen, Kafka, Šekspir i ništa nije zaostajalo za modernom Evropom. Samo je Beograd bio hadska prestonica. I Balkan je bio kao orijentalna plesačica za koju je Evropa tražila lek. Unutar jugoslovenskog i srpskog građanskog društva sudarali su se različiti uticaji. Pre svega francuski do 1934. i ruski, nadasve ruski. Jer Rusi koji su došli nakon Oktobarske revolucije, to su bili putnici koji su bili na proputovanju kroz Beograd. Niko od njih nije želeo da ostane, ali svako od njih je ostavljao svoj pečat u Narodnom pozorištu. Zapravo, Rusi su na neki način i podigli scene Narodnog pozorišta. Ako govorimo o operi i baletu, bili su to umetnici koji su došli iz Marijanskog teatra i Bolšoj teatra. Bile su tu ruske arhitekte i ruski slikari. I crkveno ikonopisanje postalo je specifično. Bilo je sve više i više ruskih ikona. A onda je došlo neko novo vreme i 1933. godine Nemačka je počela da jača i Hitler je postao kancelar. I činilo se da je sve što je do tada bilo poznato pada u vodu pred fašizmom. I fašizam postaje fenomen koji ubija građansko društvo. Fašizam jeste opijum za narod i za niže klase. Ali se niko fašizmu ne suprotstavlja. Približavajući se Nemačkoj, zapravo Milan Stojadinović donosi u Srbiju nemački uticaj kroz književnost i kulturu, ali nadasve kroz privredu. I to posle košta Kraljevinu Jugoslaviju. Tog aprila 1941. godine Kraljevina Jugoslavija biva slomljena u aprilskom ratu i nestaje njeno građansko društvo na neki način. Nestaje njena vojska kao nosilac identiteta. I onda se dešava i transformacija mišljenja. Prostori sajma gde su bili paviljoni na kojima su izlagane sve najbolje stvari koje je Evropa i pojedine zemlje mogle da daju postale su zapravo mesto na kome će jedan Beograd, kakav smo znali, biti uništen. A to je jevrijski Beograd. Koliko su Jevreji doprineli srpskom građanskom društvu, na to pitanje ne mora ni da se odgovara. Jevreji su uvek bili deo građanske klase i stanovništvo gradova. Oko 80% Jevreja bavilo se neproizvodnim profesijama, medicinom, advokaturom, muzikom, umetnostima. Međutim, nekako i sve ono što nam je dato i sve ono što je izgovoreno može se sažeti u jednu rečenicu koju je rekla Paulina Lebl-Albala. Rekla je da je možda baš na njenom pokolenju, na njihovom pokolenju, zadatak da održe kosovski mit. Jevreji Srbije su do tog vremena i do priče o topovskim šupama i sajmištu bili lojalni građani, Srbi Mojsijeve vere. Ljudi koji su poput Arona Alkalaja podigli srpsko bankarstvo. Ili poput Davida Albale, čoveka koji je bio vojnik i ratovao za Srbiju i govorio da može biti dobar cionista, ali i dobar Srbin. Ljudi poput Benciona, Bulija, koji su govorili da se uveče pomole kao Jevreji, a ujutru se probude kao Srbi i misle kao Srbi. A onda se još jednom vratimo na Paulinu Lebl-Albalu, koja zapravo osniva društvo visokoobrazovanih žena i pokušava da na sve načine prezentuje srpsku kulturu i žensku delatnost u umetnosti Evropi. Njeno pisanje, opet na francuskom jeziku, značilo je mnogo. Iskrena odanost bila je i u govoru rabina Isaka Alkalaja za kralja i otadžbinu u Subotici. Kada je Jevrejima iz Preka pokušavao da približi jugoslovenstvo. Ali to ništa nije pomoglo. Kao što sam rekla, građanska kultura je negde podbacila u Srbiji, uništavajući svoj elementarni i vrlo značajni deo. Ovoga puta nećemo govoriti o jevrejskim umetnicima koji su delovali na tlu Beograda i tlu Srbije. To će ostati kao nova tema. Samo ćemo reći da je u Topovskim šupama, u Jajincima, u logoru na Sajmištu ubijeno oko 90% jevrejske populacije, što je nešto malo manje od one brojke ubijenih u takozvanim krvavim zemljama. Iako antisemitizam u Srbiji nikada nije doživeo svoj procvat i nije imao onakvu manifestaciju kao u delovima koji su pripadali ranije Austro-Ugarskoj. Građansko društvo je u tom smislu podbacilo. I zato ostavit ćemo temu za razmišljanje o mnogo čemu. Ako govorimo o građanskoj kulturi, vraćat ćemo se svaki put i ponovo pričati iz početka priču, samo sa nekog novog aspekta. Ovo je bio samo pokušaj da se sagleda jedan ogroman vremenski period koji u stvari govori o životnim ciklusima. Da li samo kod Srba? Ne. Ako pominjemo Topovske šupe, Jajince, Sajmište i Dušegupku, onda možemo govoriti o životnom ciklusu čitavog čovečanstva. Zapravo, ratovi jesu vrhunac nasilja i oni okončavaju nasilno te životne cikluse bez mogućnosti pomilovanja i sa malo mogućnosti za preživljavanje. Građanska kultura valjda treba nečemu da nas nauči, a to je da moramo imati dovoljno tolerancije za druge i da moramo poštovati tuđa uverenja, tuđu veru, tuđa dela, da bi naša dela bila poštovana i da ne bismo kao žrtve vapili beznadno i besciljno, jer nismo umeli da poštujemo tuđe žrtve. Srpska i jugoslovenska građanska kultura rodila se i odnjihala u kolevci srednjeg veka, ali je zapravo stasala i odrasla u 18. i 19. veku. I tada se vide njeni najbolji odsjaj, ali je svoj pad doživela u 20. veku sa prvim i drugim svetskim ratom. Ratovi su vrhunac nasilja koje zapravo prekida životni ciklus. Iza ratova ostaje samo mogućnost da se ožale mrtvi. To je kod Srba oblačenje u crninu prvih 40 dana ili godinu dana prema tradiciji duša pokojnika luta tih 40 dana i posećuje sve one koje je volela. Godinu dana nakon smrti održava se pomen i podiže se spomenik. Mesto na koje se polaže cveće i koje pohode članovi porodice. Zapravo, zato groblje i jesu svedoci početka i kraja jednog životnog ciklusa i kao posebnu temu u okviru ove radionice obrađivat ćemo i žalobne običaje kod naroda Balkana. Govorit ćemo o sličnostima i razlikama. Ova priča je počela životnim ciklusom i rođenjima, završila se zapravo padom ljudskog duha i povlačenjem čitavog čovečanstva u ogromni crni vir fašizma. Ne smemo dozvoliti da se tako nešto dešava. Zapravo, ne smemo dozvoliti da se takve ideje iznova bude. Jer u tom slučaju nećemo moći da odbranimo ni sebe ni druge. Fašizam jeste ideologija nezadovoljnih ili ljudi koji su bili besni i nedovoljno srećni sobom, neostvareni. Ali je fašizam zapravo odnjehan u kolevci građanskog društva. Evo tu, na početku ili tu negde 42. s proleća, ja završavam priču o srpskoj građanskoj kulturi ovoga puta i o srpskom građanskom društvu. Sve počevši od srednjeg veka i u pokušaju da odgovorim ko su bili naši vladari. Na narednim radionicama vraćat ćemo se Nemanjićima kao prototipu